25. novembar se obilježava kao Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Upravo tog historijski značajnog dana održano je prvo zasjedanje Zavnobiha u Mrkonjić gradu. Na tom zasjedanju donesena je odluka o obnovi državnosti Bosne i Hercegovine i potvrđene su njene historijske granice. Zaključak zasjedanja je činjenica da je Bosna i Hercegovina definisana kao jedinstvena i nedjeljiva država u kojoj će svi narodi imati ista prava. U čast ovom važnom datumu učenici naše škole priredili su prigodan program.
razvijati, jer će komunicirati isključivo preko Facebooka. Ljubav će se pokazivati tako što će jedni drugima slati nacrtano srce, a kad se naljute, tresnut će rukom o kompjuter i isključiti ga. Po cijeli dan će se igrati igrice i ne moraš paziti da li si nešto bacio u prirodu, jer prirode neće ni biti. Čujte i počujte, morao sam prekinuti ovog pospanka i njegovu drugaricu Alisu. Nosi milion želja, a svako traži više sreće. Jedna Lana iz Mostara želi tortu od marcipana. Vidi, vidi, djeca žele da izađu na ulice i bace se na posao. Da očiste prirodu, pobjede sudbinu i kontrolišu svoja osjećanja. Pa da li je moguće? Evo dobre vile, nadam se da je sve čula. Dobro večer svima. Nosim lijepu vijest. Vaša želja za mene je zapovijest. Zahvaljujući pameti i daru, postani majstor i na računaru. Otkriću vam jednu tajnu. Svugdje u svijetu se traži sreća. Nego svi čeznu da kažu najdragocenije riječi. Strahuju da im se neće uzvratiti istom mjerom ili da bi im se neko mogao nasmijeti. I zato sam došla na ovaj rođendan. Moje sluge, drugarice Vile, nose čarolije domovini na dar. U njedrima svako jutro neka ti se probudi sunce. Drug će ti ublažiti tugu. Samo probaj i pruži mu ruku. Domovina je potpisala potpis čitak. Imat ćete sretniji razvitak. I zato ostajte ovdje. Sunce tuđeg neba neće vas grijati kao što ovo grije. A ja bih voljela kad bi ova čarolija vječno trajala. I ja, do ponoći i svakog narednog dana. Doviđenja dobre Vile, do narednog rođendana, a mi nastavimo sa slavljem.
Bosna i Hercegovina je zemlja kojoj se divim, ona je kuća u kojoj živim. Ona je iz bašte najljepši cvijet, za mene cijeli svijet. Bosna i Hercegovina je ptica u letu i miris u cvijetu. Bosna je pjesma koju ja pišem, ona je prijatelj za koga dišem. Toplina moja uvijek me prati da Bosnu volim kao svoj mati.